Oče. Ej. Izgleda kao da se smije. Ovisi. O čemu? Od kuta? Misliš od točke gledišta? Da. A kako je sa tvoje? Nje. Zar je bila ljuta na tebe? Kada? Prije nego je pala niz stepenice. Ne, zašto? Zar nisi trčao za njom? Jesam. Ali samo zato što sam htio svoj mobitel natrag. Pogledaj, tamo je. Znam. Trebali su ga iščupat, ali nisu uspjeli. Dobro, što im to nisi dopustio. Bilo bi užasno. Da, užasno. A što je zapravo bilo? Ne znam. Poruka? Nikad nećemo znati. Istina. Odnijet će ga sa sobom pod zemlju. Neće pod zemlju. Ne? Biće kremiranja. Pa si siguran? Normalno da sam siguran. Znači mobitel će biti stopljen sa svime. Da. I njen pepeo će sadržavati one od mobitela. Kao ona i od odjeće. Nema razlike. Ali odjeća je dio nje, od prirodnog materijala. I što onda? Mobitel je stvar mehanike, elektronike, od raznih metala. Pa i ulošci za zube su bili metalni, pa ipak. Pričaš gluposti. Kakve gluposti? Ti bi joj htio i zubnu protezu uzeti. Pa s obzirom koliko me koštala. Ali ona je njezina, dio nje. Da, ali mobitel je bio moj. Uvijek si bio egoist. A ti si pak posvetio život nama. Kome nama? Kome nama? Meni, tvojoj majci, kome drugom? A da, tako je. To možeš slobodno naglasiti. Što to? Da sam posvetio život vama. Kada? Kako? Znaš ti jako dobro, jako kako. Ma pogledaj svoju majku i pokaj se, Marko! Ja! Da se pokajem! Roko! Marko! Roko! Pustimo sad to! Da! Pustimo sad to! Uvijek sam ti bio vjeran. Uvijek! Sve sam ti uvijek govorio. Dobro, možda ne baš sve, ali nisam ti nikad davao razloga za sumnju. Nekakvih nedovršenih riječi. Ostavljenih dokaza po kući. I sada, tek tako, odnosiš mi najdražu stvar što sam imao u životu. Ono što me toliko koštalo u životu. Nosiš sad to sa sobom gore, dole, ne znam. Shvatit ću to kad budemo presipali pepeo. Ali sa sigurnošću mogu reći da si bila nepravedna. Zašto mi radiš to ti? Tatice. Lučkice moja. Ne mogu se pomiriti. Vidjela si. Jesam. Ako je tako, mislim da se ovdje više ništa ne da učiniti. Pretpostavljam. Inače ne bi bili još ovdje. Trebali bi se odlučiti. Da je pustimo da ode. Zar ne možemo pričekati još malo? Me zar ne čuješ? Ne, nema nikakvih zvukova. Mislim miris. Da, ali tatice, to mi je najveća radost u životu. Ne mogu se odvojiti od nje. Misliš reći bila bi radost? Još se uvijek nadam da bi mogla biti. Predugo smo čekali. Već su trebali popustiti. Stisak još nije popustio. Ne. Niti malo. Još uvijek je jako snažan. Joj, zaista. Ali kad pred sobom imaš smisao svog života, kako ga se odreći? Ali moramo. Ipak smo mi svi od krvi i od meša. Pa dobro, možemo svakako obići grob. Mi koji smo prah, u prah se vraćamo. Točno. Samo što prah ne traje vječno. Ovisi.
Kramp, znaš li da su potrebna stoljeća kako bi zemlja razgradila jednu plastičnu vrećicu? Ako se špali kako treba. I baš se zato vrši skupljanje disfanciranog otpada. Kako bi ga se spalilo. Spalilo? Pa da, lutkice, pa bit će kremirana. Ne! Sjedni se. Znam da te ovo teško pogađa. Da ti donese malo vode. Molite. Može vode. Vode! Vode! Voda. Imam ja svojke ništa. Oj, ne mogu ga. Ljubavi, hajde popi malo vode. Otac se išao sređivati neke stvari. Formalnosti. Kremiranje. I to. Ne. Roko, ne možeš mu to dozvoliti. Mislim, ona je bila vjernica, katolkinja praktički. Ali to je bila njena želja. Gledaj. To nije njen rukopis. O šta pričaš? Njen je. Nije. Valjda prepoznajem rukopis svoje majke. Netko ju je nagovorio. Ma, tko, molim te? Ne znam. Netko tko je htio nešto prikriti. Što je tako tajanstveno mogla znati moja divna majka? Hajde razmisli. Što je kompromitirajuće mogla ponijeti tvoja majka? U sebi ili u lijesu? Što je u lijesu, vidim i sama. Ali pala je niz stepenice. Pa dobro, uvijek je patila od vrtoglavica i bila je depresivna u zadnje vrijeme. Da, uvijek je patila od nečega. Ja sam se brinuo o njoj. Ti nisi je volio. Ma šta pričaš? Volio sam je. Ali jednostavno sam se jako rano riješio Edipovog kompleksa. Roko, ma što to radiš? Ma ne tu pred tvojom mrtvom majkom. Ali želim te! Ne, molim te, sram me. Ona je bezdušno tijelo. A ti treptiš. Ne, a ti si jedan nevjernik. Moja majka bi bila ponosna da me vidi ovako živatno. Ma molim te, prestani. Ne, uvijek je bila zabrinuta jer mi se ne sviđa nogomet. Dobro, volio si kuhati. Da, upravo to. To nije bilo nimalo muževno. Odvela me čak i doktoru. Jadan moj Roko, uvijek problemi. Ispunila me osjećaj krivnje. Plaći, hajde, bit će ti bolje. Da se osjećam neprimjerenim. Anđelčiću moj. Ali pokušavao sam se uzbuditi sa bilo čime što je bilo imalo ženstveno. Čak i vazica od kreme protiv celulita, koje je moja majka držala u drugoj ladici od Marića za lijekove i mogla poslužiti kao materijal koji se može preispitati. A ako nije uspjelo? Jurio bih se ispovijedati. Okej, Roko, sada sam tu ja kraj tebe, okej? Da, ti si diploma moje muškosti. Ma kako se to izražavaš? Pa, mi smo zaručeni i ja te volim. I ja tebe volim. Ubrala sam te dok si još bio golobrad i sramežljivko. Jer tebe sam napravila muškarca. Da, i na tome sam ti silno zahvalan. Sve sam tebi dužan. Jesi li razumjela, majko? Ja sam muškarac. Pravi muškarac. Bik koji sad znam koliko vrijedi. Molim te, Roko, dosta. Slušaj, majko. Ja sam muškarac. Ma dosta! Šta se ovdje događa? Tatice, ništa. Bol nestane kada se najmanje nadaš. I u misli dođu sjećanja za koje si davno mislio da su nestale. Daj, prekini već jednom, budi muško! Ma, baš si trebao to reći. A šta sam rekao? Budi muško. Pa normalno. To je tipična fraza jednog oca koji kaže sinu koji gubi svoje dostojanstvo.
mi govoriš o dostojanstvu? Kad sam si ja dopustio da budem vagina, ha? Jesi, jednom jesi. Kada? Ispred porezne policije. Ne sjećam se. Naravno da se ne sjećaš. Kad si pao kroz prozor. To je bila sinkopa! Odveli su me u bolnicu! Da bi po noći pobjegao kroz prozor. Suđuješ me se vrijeđati tu pred svojom mrtvom materom? Kad si toliko puta direktno izvrijeđao. Vrasač! Sironja jedna. Momci, tamo ima ljudi. A tu je tvoja majka, koja nije voljela čuti psovke. Znam. Zato sam ja uvijek trčao u sobu i zaranio njen jastuk. Koliko samo noći provedenih u ponavljanju sranje, drek, sranje, pljut, Ma dosta! Još samo jedna riječ i odlazim sam. Sam nikako. Točno, sam nikako. Družili ste se protiv mene. Ja koji sam alfa i Romeo u ovoj obitelji. Moramo prije sahraniti majku. Slažeš se? Ali samo njen pepeo. Ne. Nemoj mi to reći. Sve što je u lijesu otići će u dim. Sve će otići u dim. Kao i njene naučale. Križaljke i kazete Zdravka Čolića. Sjetio si ih se. Ponekad me baš iznenađuješ. Normalno. Čak sam joj pustio i naliv pero unutra. Da je odlazak bude malo više obiteljski. Momci, molim vas. A kada bude posljednji sud? Kakve sad to ima veze? Uskrsnuće tijela? Ja te ništa ne razumijem. Ako je pretvorimo u pepeo, koje će ona tijelo uzeti? Molim vas, Roko, nemojmo ju kremirati. Ti normalna? Pa to je bila njezina želja. Šta mi želiš da mi njezin brat tu dođe maha testamentom? Oj, to bi stvarno bila tragedija. I ti ideš sve prepisati na nju. Pa zar nisi sretna? Ja sam njoj sin, jedini nasljednik. Normalno, kad su mi sve zapljenili. Uspjet ćemo poništiti zapljenu i što je moje ljubavi, bit će tvoje. A ne misliš na svoga oca, Simba? Pa, mislio sam. Ali ti, kao i obično, u cijeloj svojoj savršenosti, uspješ napraviti takav zajem da ga nitko ne može ispraviti. Ma na šta se to odnosi? Na ono što je u ovom jesu. Na majku? Ma, ne brini, lutkice, naći ćemo neko rješenje. Ali tatice, rješenje je već tu. Majka! Lola, di ćeš? Lola, nemoj ići upravo! Šta radiš, moj Bože? Ma mogu vjerovati. Ma pomogni mi ti, a veliki, ništa koristi! Onda samo na mali! Lola, izađi vano tamo. Ne, dok ne dobijem ono što mi pripada. Ali je li mogao bi netko doći? Baš me briga ako itko dođe. Kad budem imala ovo, odlazim i ne vraćam se nikad više. Ali... Pa ko živ, ko mrtav. Ali nije bio takav dogovor, lutkice. Nakon onog što si učinio, rebalans dogovora, tatice. Ne, nećemo tako, ajmo van. Gospodine Kramp, mislim da je vrijeme. Što? Opet Bože, gospodice. Da, bolju je škrvala. Vaša kćer. Ne, ona vam je moja... moga sina, zaručnica, moja buduća snaha. Kakva privrženost sve krvi, bizarna vremena. Da, čim su se upoznale, odmah su vam postale te prijateljice, ne, BFF. Divota, ipak mislim da ne bi bilo u redu da je nađu u ovom položaju. I imate pravo. Lola, izađi vano tamo. Neću. Nemoj da moram ponavljati, Lola. Ne mogu, to je sav moj život. Gledajte, stvarno je divota vidjeti ovoliko ljubavi, ali situacija bi mogla lagano eskalirati, Pa, pomognite mi. Zar na silu? Mislim da nemamo druge. Na 3, 1, 2... Hej, pustite me! Ma ja želim ostati ovdje, do posljednjeg suda! Daj se smiri! Pokušat ću. Jaj, gospođice, ne brinite. Ja svaki dan vidim ovakve srce parajuće scene. Nije to ništa, moj Bože, ma što ste to učinili? Maknite se. Ma
daj mi ga ti prokleta vještice! Trebali bi malo smiriti. Da, imate pravo. Lola, pusti tu ruku, Lola. Gospođice, kršite ovaj grabarski kodeks. Vrijeme da završiš time, Lola. Ima nevjerojatnosti isto, baš je onako snažno, jako. Maj! Već ti. Istanbulska konvencija i sve. To je njen mobitel? Da, u nekom smislu. Poklonila je ga za rođendan. Jadnica, na što liči? A napravila sam tako dobar posao. Imala je takav hematom na licu. Da, pala je niz stepenice. Pa neprepoznatljiva je. Još sam joj stavila i vilicu u vinkl, a sad je opet 2 mjesta, kao da ima neku grimasu. Ne brinite, imala je takvu grimasu i kad je vilica bila u škvari. Mobitel! Gospođica. Pokušali smo izvući gospođi mobitel iz ruku, ali gospođa ga tako čvrsto stišće. Očito je jako puno značio. Ja razumijem da je to za vas poput neke uspomene, ali gledajte to ovako. Možda ga gospođa uzme sa sobom gore ili dolje, ne znamo. Da vi znate što ja sve nalazim u ljesovima. Od mobitela do vibratora. A onda se čuju misteriozne priče o tome kako mrtvi žele komunicirati sa živima preko Fejsa, Twittera, Instagrama. Tko zna, možda vas vaša gospođa nazove baš sa tog mobitela. Oj, horor! Horor. To vam je budućnost tehnologije. Evo, gledajte, ja sam napravila najbolje što sam mogla, ali nije lijepa kao prije. Ne brinite, za mene je uvijek bila lijepa. Koliko ljubavi joj prostori. Mislim da ću povraćati. Da vam donesem čašu vode, Bili biste jako ljubazni, gospođice. Nema problema, samo, znate, vaše vrijeme ovdje uskoro ističe. Ćemo naći još malo vremena. Ja. Ali tatice, što ćemo mi sada? Novac nije bitan ako se mi volimo, Lola. Što to pričaš? Svoj si život izgradio na novcu i meni sad pričaš ovakve gluposti. Ma ja sam sigurna da ti imaš skrivenu negdje neku hrpicu love sa strane. Ma kaj sam dao sve tebi? Trebao bi te zadavit. Ali opet, sviđaš mi se previše, Lola. Za umriti. Kramp, pred tvojom ženom. A zar to nismo radili dok je ona u studiju rješavala križaljke? Da. A tvoj sin bio za kompjuterom. Kako nam je bilo romantično. Ma zar ne bi ponovno pred tom rošpijom koja me zabetonirala u očevu firmu, koja me natjerala da uđem u stranku? I koja te učinila zastupnikom i zatrpala novcem. Ne pričaj loše o toj svetici, Kramp, griješiš. Ma glupačo, zar ne vidiš da taj mobitel drži sadistički, nemilosrdno? To je njezina osveta. Ma daj, ne budi fatalist kao i uvijek. Ona je mrtva, nema snagu volje. Ne, ona mene želi kazniti. Kramp, ma to je samo tvoja grižnja savjesti koja te proždire. Samo si me ti uspjela vratiti u život, Lola. Moja preljepa Lola. Da, samo si to i čekao. Jedva si čekao da se njega uvuče u taj tvoj krevet. Ne. U taj tvoj spavani eros, Kramp. Ne mogu ti odoljeti, Lola. Evo vode, gospođice. Hvala. Sreća da je samo voda.
Da sreća, inače bi ona tako i sa šljivom. O, gospođica je potresena. Da, potresena sam. Znate, moram priznati da još nikad nisam vidjela ovoliko strasti na jednom sprovodu. Kažem strasti jer osjećam da ova ljubav nije neutješna zbog gubitka. Već skoro jedan sveti plam prema nečemu što se bojite izgubiti. Iz vas izvire svjetlost prelaska prema dalekim horizontima. Ja, osjećam se gola. Vi kao da čitate moje misli. Da, mnogi imaju takav osjećaj sa mnom. Vi ste vidoviti. Ne promijenila sam psihijatriju, ali znate, u ova vremena treba pustiti sa strane velika očekivanja da ćete postati vizionar kada ste grobareva kći. Znači, obiteljsko pogrebno poduzeće? Da, na sreću ovaj posao ne osjeća krizu. Mi smo vam, srebrna strijela. Dapače, kriza nam i pospješuje posao. Zanimljivo. Da, znate, ima onih koji ne izdrže bankrot. Ili penzić koji vidi kolika mu je penzija. Ili otac koji vidi kako mu plijene sve sa računa. Onda se ja malo zabavljam i psihoanaliziram svoje klijente. Molim? Svejedno, nije u redu psihoanalizirati ljude kad su najslabiji, to jest najranjiviji. Imate pravo, ali znate, ne radim to sa svima. Dođe mi nekako automatski, kad vidim čudne stvari i čudnovate ličnosti, kao što ste vi. Zar smo toliko čudni? Ma ne, vidjela sam ja i gore. A zašto onda ulazite i izlazite kao da nas špionirate? Špioniram. Malo pretjerano s vaše strane, gospođice. Da, Lola, malo si nafrkana. Gospodin je gospođa i čovjek od povjerenja i razuma. Hvala, gospodine Kramp. Znate, za moju je tvrtku izvor ponosan tretman, razumijevanja i diskrecije prema našim klijentima. Klijentima? Trenutno je samo ona vaš klijent. Ma Lola! Za sada nam ne trebaju vaše usluge. Tko zna gdje ćemo mi biti za koji dan? Imate pravo, gospođice. Iako svaki je živ čovjek, potencijalno naš klijent. Dali smo to napisati na našu web stranicu www.srebrna-strela.hr. Kako slatko. Jel da? Moja ideja. Oprostite. Biste nas mogli ostaviti malo na samo za posljednju, što god se radi posljednje. Naravno, gospodine Kramp, ali ne mislite da bi gospođica mogla past u nesvijest opet? Mislim da ne. Hvala. Ja. Zovite ako budem potrebna. Hvala. Ma kako to razgovaraš s tim grobarom, krbaricom? Pristojno. Zar ne vidiš da je luda? Izašla je iz ludnice. Lola, nabrijana si. Normalno, kad cijelo jutro nisam popila ni jedan gemišt. Vrijeme je da zatvorimo taj ljes i da nastavimo naše živote. Ne. Čoče, šta te pričaš? Mislim, a šta ćeš ti? Hranit ćeš se u pučkoj kuhinji? Pa ako bude potrebno. A ja? Ti možeš odlučiti da slijediš mene ili onog mog sina. Bože, moram izabrati između dva siromaha. Poslije svega što sam učinila. Točno! Nakon svega što si učinila. Da, sada je sve samo moja krivica, ha? Hajde, Kramp, kazni me. Ošamari me, za sve sam ja kriva. Ne, znam ja. To je bila tvoja ljubavna gesta. Kako možeš biti tako miran? A ja prihvaćam svoju sudbinu. Ne. Previše si miran. Ti sigurno imaš negdje neku lovu sa strane. Rekao sam ti da nemam. Lažeš! Zašto bih trebao lagati? Zato! Jer kad sve ovo završi, tebe čeka neka karta za destinaciju fiskalnog raja. I to tko zna s kime? Sav moj novac je već u fiskalnom raju. Odnijela si ga ti u onoj svojoj torbici od leopardovine. Sace! I zaboravila broj tekućeg računa? Ne, ma kako te možeš... Čoče, ma nisam ga zaboravila. Jesam. Ali tu je, u ovom mobitelu je.
Poslala sam ti ga. Sviđaš mi se kad si tako bezobrazno lažljiva. Ne. Kramp, stvarno ne lažem. Mislim, kunem ti se. Ja sam bila toliko uzbuđena kad sam sve obavila da sam ti odmah poslala poruku. Sve to u 5 ujutro. Vremenska zona. Moja žena nije izdržala da ne pročita tu poruku. U to doba izgledala kao neka loša vijest. A znaš i sama da je u zadnje vrijeme bila krhka, labava. Ali... Nisi joj smio dozvoliti da ne popije one tablete. Mislim, znaš i sama da je bila luda i sve nikakva. I da nije bila sva svoja od one čudne nesreće koja se dogodila njezinoj sestri. Uostalom, rekla sam tvom sinu da se brine o njoj. Zar nije on završio medicinu? Fali mu matura! Pa dobro, ipak joj je sjajnu terapiju prepisao. I sam si vidio kako je procvjetala u zadnje vrijeme. Da, ali činjenica je da ju ni jedna tableta nije zaustavila da shvati da smo ljubavnici. Kako je to shvatila? Potpisala si se sa ljubavi. Ups! Imaš pravo. Mislila sam da šaljem tvom sinu onu poruku. Nepouzdana si. Ja ne znam kako je moj sin uopće mogu izgubiti glavu za tobom. Isto kao što si i ti, Kramp. Sviđaš mi se, ali nećeš me uvjeriti suprotno. Što? To da si zamislila plan do najsitnijeg detalja. Da zajašeš moju obitelj i da se dočepaš i mojih, i njihovih, i naših milijona. Kakav plan? Onu večer si me ti zatekao gol u svom krevetu. Nisi mi dala vremena da reagiram. Naravno. Moj sin se mogao vratiti svakog trena. Poslala sam ga da ode po picu. Nikakvog poštovanja prema mojoj ženi? Ona je već hrkala pod utjecajem tableta. Nisi mogla znati da ću se vratiti kući te večeri. Pa i nisam znala. Svejedno si dobro zamislila da pošalješ mog sina po klopu, točno računajući koliko je potrebno mom vozaču od aerodroma do kuće. Uhvatila me luda želje za kapričozom. Znam te. Lažljivice! Ti se jako dobro sjećaš tekućeg računa i samo čekaš. Čekaš da sve ovo završi. Jednog dana kad me budeš vidjela pred pučkom kuhinjom, odletit ćeš tamo u one svoje tropike. To možda s mojim beskičmenjakom od sina. I još si i ljubomoran na svog sina! Kako si jadan! Što bi ti htio? Mene vidjeti udanu za njega? A njega Roko Kramp! Sa poslom na određeno, naravno. A ja kući, kuhaj, čisti, peglaj, peri i mijenjaj pelene tvojim unucima. Ma zaboravi, Kramp. Ali znaš što? Ja jedina vjerujem da ti nemaš ništa sa strane. I ako treba, ostarit ću čekajući te, dok ne vidim da izlačiš iz banke s nekim koferom preuzeti punim love. Si gotova? Da. Imaš jako divnu maštu. Ma kako si tako miran? Au, upomaj! Sine! Makni ga čao, mene, prosim čao! Hvala ti, sine! Ma što hvala ti, sine? To čini zbog nje. Da se mene pita. Dao bih te ubiti od batina. Kako si mi ljubavi? Bolje sam. Kako si mi ljubavi? Licemjerica! Sad vidim kako ste vaš dvoje jedan lijepi par prevaranata. Ma još što se usuđuješ vrijeđati. Nakon što si nas doveo do presačkog štapa. Nakon što si ime naše obitelji okaljao korupcijom. Molim? Nakon što si gurno majku niz stepenice. Ne, to ti neću dopustiti, jedan mali šmrkavac. Dođi da te složi ko metar drva. Dođi! Dođi vamo! Momci, što to radite? Dođi vamo! Diži! No treba ubiti oca da se postane ja. Nije! To je samo mit. To je ko da kažeš da imaš mokle snove u vlastitoj materi. Ne spominji to. Iz tvojih usta to zvuči kao prostota. A uvijek si bio mamin papak. A ti, jedan najobičniji kurbin. Mrš! Znaš šta se ovdje događa? Amen. Ništa. Molili smo posljednju molitvu. Lažete! Kako se usuđujete?
Zaboravljajte da sam ja psihijatar! I što onda? Vi imate poremećaj ponašanja. Nećemo se šaliti sa takvim riječima. A vama bi bilo bolje da šutite. Ako ne želite da vam napišem certifikat za hospitalizaciju. Vi ste poludjeli. Bolje da to nikad ne govorite psihijatru. Pa znate što, gospodine Grobarica, platili smo najam kapelice i ostaćemo koliko mi to želimo. I radit ćemo ono što je naš volja. Ne bih rekla. Bilo kako bilo. Ja sam došla na poziv u pomoć gospođice koja je rekla da se ovdje tučete. A to je za nas nedopustivo. Kad bi ostali klijenti iz drugih kapelica to saznali, to bi naštetilo našem ugledu. Ne. Gospođica je pretjerala. Tako je. Mislila da vidim nekakve agresivne geste. Pa? Dođemo! Pa gospođica je vidjela jedan neutjesni zagrljaj između oca i sina pun ljubavi i žalosti. Maš mislit, pravit će se da je bila tako. Kako god, kramp i mali kramp. Nemate još puno vremena. Tata, slušaj me, tata. Ma šoti! Tvoja mater je mrtva. Pomogni joj da nas napusti. Samo tako ćemo moći nastaviti naše spokojne živote. Ali zašto? Zašto je pala niz stepenice? Što ju je natjeralo da trči prema dvorištu? Ne znam. I 1000 puta sam ti rekao da nikad nećemo znati. Sve je to u ovom glupom mobitelu što ona nemilosrdno stišće. A nešto te se valjda i tiče. Ipak si je ti slijedio. A jesam. Bila je uzrujana. Na kraju krajeva nije ni popila one tvoje tablete. Ali kako? Pa ja sam joj prije nego što sam otišao osobno stavio u usta. Ljunula ih je. Konsuela ih je našla po tepihu. Oče. Ali kako? Kako ću ja nastaviti živjeti ako ne mogu saznati istinu? Ponekad ti istina i ne daje kruha, sine. Ali sumnja kuha. Tjera da se razboliš. Pa ponekad i smrt nije najgori kraj. Zar to želiš od moje budućnosti? Ti bi me htio vidjeti mrtvoga. Ma šta pričaš? Priznaj da je to ono što želiš. Ma tebi želim bolju budućnost nego sebi. Lako tako reći kad si ti bankrotirao. I što onda? Na tebi je ponovno da digneš naše ime. Morat ćeš si naći pošten posao. Ali nisam još ni diplomirao. Ali mlad si, sine. Pogledaj mene. Ko bi htio surađivati sa propalićem poput mene? Oče, pobjegnimo. Idemo živjeti u neku drugu zemlju. To možeš i bez mene. Ali želite ostaviti sam. Ostavi me mojoj sudbini! Ali zajedno ćemo si moći pomagati. Ja ne želim tvoju pomoć. Imaš više 30 godina i još živiš na mojoj grbači. Ti si vampir. Od kad si se rodio značio si moj život. Kao mali si piškio u krevetu. U osnovnoj školi si bio magarac. U srednjoj neke droge, nakon toga huligan i neke reperske fore. Dosta! Ne želim više čuti ni riječ. Znam što mi činiti. Šta se dogodilo, Milko moja? Život je jako tako lijepo tekao. Svaki današnji ritam se nižao u sigurnosti. Pomalo dosadan. I eto naš, kao balon smo pukli. Kao tsunami su nas pomeli. Naše glave su poludjele. Trčali smo u spas kao 4 jahača prema apokalipsi. I eto naš. U realnosti koja od ranja. Ti nisi htjela fiskalni raj za mene. Ti si htjela u pakao sa mnom. Gdje je tvoj sin? Ne znam. Onda, što ćemo? Za početak bi se mogla sjetiti broja tekućeg računa. Znam da mi ne vjeruješ, ali ga se stvarno ne sjećam. Znam samo da je bio neki broj sa puno nula. Ma ni u osnovnoj, onu tablicu množenja nisam nikad naučila. A s cijenama nisi imala problema. Ha!
Kakva duhovitost šovinističkog ljubavnika. Nemam ne problema. Volim trošiti, volim šopingirati, a najviše od svega volim poklone. Šoni, samo što smo ti ja i moj sin kupili, mogla bi živjeti godinu dana bez problema. I to samo od nakita. S obzirom da nemaš namjeru nastaviti ovu našu vezu, mogla bi sve i vratiti. Kakav gnjus! Uvijek sam znala da si tako jadan, ali se nisam htjela to prihvatiti ni priznati. Ne. Nemoj pakati, Lola. Imam plan onda. Prodaj moj nakit i pobjegnimo zajedno negdje. To bi ti i htio! Da me srozaš kao ovu tu jadnu ženicu! I to još bez kućne pomoćnice! Ne! Slušaj, Drolijana, nemoj misli da sve završava samo sa jednim lijepim sprovodom. Mislim da neće biti nikakvog sprovoda. Slušali ste, jeli? Nije baš to. Ušla sam kada sam čula da pričate o sprovodu. I? Sprovod je odgođen. Zašto? Pa, vaš je sin, vaš zaručnik, otišao na policiju prijaviti da je on ubio majku. Molim? Pa to nema smisla! To je nemoguće. Za njega pak je. Očito mu je vreme bilo teško na savjesti. Ali pala je niz stepenice. To će utvrditi autopsija. Raskomadat će ju! Daj, ne pričaj gluposti. Bojim se da hoće. Moj će posljedna gospođi biti nepopravljiv, ali, kao što znamo, bit će kremirana. Prostite, a može li se prisustvovati toj autotopsiji? Toliko mrziš da bi je htjela vidjeti kako je režu na fetine. Pa daj, molite, pa nisam morbidna. Gospođice, znate, to je jedan legalni akt i, ako smijem reći, prizor neprimjeren lijepim gospođicama. Ma pustite vi sada komplimente, nego oprostite. Možete li vi prisustvovati toj autotopsiji? Kao djelatnica pogrebnog poduzeća mogla bi vidjeti u kakvom je stanju gospođa za eventualni ponovni pogreb. Ne. Dosta sa kapelicama. I onako nam nitko ne želi doći izraziti sućut. A zašto? Ne, tiče vas se. Sam nala. Kram, kako se to ponašaš prema toj grobarici? Ona samo brine za uspješnost ovog obreda. Neće biti nikakvog obreda. Pa ljudi ne žele biti viđeni pored nas nakon ovog skandala. Kakav skandala? Molim vas. Kremiranje, autopsija ili autopsija, kremiranje i dosta! Što ćemo sad? Fali mi zraka. Idemo na zrak. Čekaj, Đorđe! Đorđiću! Čekaj mi, Đorđiću, kako ćeš bez mene, Đorđe? Idite. Pustite mene da radim svoj posao. Ste dobra? Lijepa. Znate, ne radih više tako velike, prostrane. Vidim, unutra su već 2 ljesa. Da, moj djed i baka. Znate, čini mi se da bi stao unutra jedan niži, uži. A urni kako ti srce želi. Mislili ste reći vaze sa pepelom? Da, za sve vas, uključujući zaručnicu. Neprimjereno s moje strane, ispričavam se. Nego, raka je vaša? Da. U vlasništvu?
Jedino nam je to još ostalo. A jeste li kupili prije 90. Mislim da da. Onda ste pravi sretnici. Znate, nakon 90. ostajete u vlasništvu naravnih 100 godina. U vašem slučaju zauvijek. Odlično. Znači da je mogu prodati. To vam je kad imate apartman na moru. Ma šta govorim? Takva nekretnina ne poznaje krizu. No, kao ni vaša djelatnost. Vidim da počinjete kopčati. Moj otac... Sad bi trebao doći. Išao riješiti neke formalnosti, sahrana i tako. U redu, shvatio sam. A dajte, nemojte tako. Kako tako? Taj izraz pun krivice. Zar imam izraz krivca? Nakon onog lažnog priznanja. Nije to bilo lažno priznanje. A ne? Kako biste vi onda nazvali onu sudsku sapunicu? Gledajte, u onom sam se trenutku osjećao krivcem. Ipak, ja sam je liječio. Jeste. Ja sam je pripisivao psiholijekove. Jeste, da. A mogao sam je jednostavno lagano ubiti. Sjećate se Hitchcockovog filma? Mislite onog... Ne taj! Onaj drugi! A ne taj. Znam, ozloglašena. Da. Znala sam. Iznenađujete me. Zašto? Pa kao grobarica ste jako bistri. Kao prvo, diplomirala sam psihijatriju. A kao drugo, zar bi svi grobali treba biti nekakvi tukci, ha? Imate pravo. Bio sam površan. Kao i uvijek. Ma dajte. Bol vas tjera da se krivite. A morate znati da ste majci dali ispravnu terapiju prema kliničkom kartonu. Imala je udarnu depresiju. Udarnu? Htjela sam reći jaku. Niste mislili na udarce koje je pretrpila padajući niz stepenice? Ne bi se nikad usudila. Osjeća se prazno. Ma dajte. Morate znati da je stres koji ste pretrpili nestao onog trena kada ste oslobođeni optužbe za ubojstvo vaše majke. Naime, u trenutku njezine smrti te večeri, u njezinom tijelu nisu nađeni nikakvi psiholijekovi. To sam znao. I znali ste? Da, bila ih je spljunula. Zanimljivo. Ja sam ih htio ubiti. Istina, na nagovor moje zaručnice. Željela je da je strpamo u neku psihijatrijsku kliniku. Moju majku, koja je bila kao stijena. A i sami znate da jednom kada uđete u takvu neku ustanovu, van izlazite ludi. Ja sam bila. To je bio njen plan. Ona je moja sučesnica. Ajde, tu ću vas prekinuti. Znate, na kraju ispada niste krivi ni vi, ni zaručnica, ni otac. A zašto spominjete mog oca? On nije ništa kriv. Krivica je jedna obična izmišljotina. Mi moramo sagledati činjenice. A činjenice su te da je gospođa pala niz stepenice i to je izdeformirala. Jadna majka. Toliko je pazila na izgled. Ja, trebali ste vidjeti poslije autopsije. Molim vas, slabo mi je. Mašta čini svašta. Ali znate, moram vam reći jednu stvar. Nije svako zlo nužno nešto loše. To jest? Kremiranje! Da ste vidjeli poslije autopsije, sami biste tražili da je kremiraju. A stvari, a sjećanja? Sve su s njom, stopljeni s njom, u dim su išli s njom. I mobitel? Da. Nego, moram vam nešto reći. Recite. Nešto što ima veze sa magijom i nadnaravnim. Naime, dok smo je secirali... Ok, neću ulaziti u detalje. Tokom autopsije, mobitel se upalio. Upalio se? Da, na trenutak. Kao da je gospođa htjela poslati nekakvu poruku. Kakvu poruku? Gledajte, nikad baš nije bilo mom stilu da se miješam u tuđa posla, ne? Recite mi, niste ništa drugo vidjeli? Nešto malo. Koliko malo? Bilo je potpisano sa ljubavi. Ljubavi? Ljubavi! Lola! Oprostite mi, malo kasnim. Stala sam pod cvijeće.
Prekrasni su, gospođice. Jel da? Dvoumila sam se između onog plastičnog i kaktusa. Kaktus uvijek ima trnje. Da, ali ovo vam sigurno nitko neće ukrasti. Tako je. Uostalom, kaktusi ne zahtijevaju mnogo i laki su za održavanje. Apsolutno. Nego mislim da ću ja sad krenut. Pričekajte, samo trenutak. Ispričajte gospođici o slučaju sa mobitelom. Što? Ne, idem po urmu, a vas bolje da prepustim vašoj boli. Ne, pa čekajte samo malo. Pusti ju. Pa i onako će se vratiti. Htio sam da ti ispričam Priču o mobitelu? Da. Znam je već. Već mi je sve ispričala. A da? Kada? Tijekom informacijskog susreta. Išla sam vidjeti kako se odvija ona grozna autopsija. Ti si bila vidjeti kako se odvija autopsija? Da. I što je tu čudno? I što je tu čudno? Pa da. Bila sam zabrinuta za tebe. Nakon svega što si rekao. Lažljivice. Muskavac. Donesi mi onu kantu za smeće. Droljasta. Izvoli kantu. Hvala. Onda, što znaš o onome što se pojavilo na ekranu maminog mobitela? Ako ćemo istinu, ono je mobitel tvog oca. Točno! Mog oca! Sad je sve jasno. Što te baljezgaš? Evo zašto je majka bila furiozno ljuta. Ne razumijem te. Pročitala je poruku potpisanu sa ljubavi. Ja ne znam o čemu ti pričaš. Tako je rekla grobarica. Ali čekaj, nisi li rekla da si to znala prije mene? I što onda? Rekla si da znaš priču o mobitelu. I onda nemaš srama što si ovdje. Na sahrani moje majke, a ti si razlog njene smrti. Zar nije bila tvoja krivica? Ne okreći kajganu. Ti to znaš jako dobro, jako kako. Pa naravno da znam. Kao po običaju već si zaboravio da sam bila na audiciji za 3, 2, 1 kuhaj. Ugušit ću te! To radiš? Ne diži ruke na mene, samo da bi pokazao da si u pravu. Mrzim te! Znam, ne podnosiš nadmetanja. Mrzim tvoj način ophođenja sa mnom. To jest? Ali ovaj put sam te razotkrio. Ma kako? Tvoj je bio potpis ljubavi u mobitelu mog oca, zato što ste vas dvoje... Ne. Što? Nemoj reći. Što? Ono što si namjeravao reći. Kako znaš što sam htio reći? Ženska intuicija. Onda... Ti misliš da sam ja ljubavnica tvog oca? Da! I da sam onu večer ja poslala poruku. Da je to tvoja majka otkrila, uzela mobitel, tvoj otac je delirao ljubomore, potrčao za njom, a ona nije bila ni svjesna da trči prema stepenicama. Da! Bravo, Roko! Nije bilo tako. U smislu da točno da je neka poruka poslana, da je tvoja majka pala niz stepenice, ali ja, ljubavnica tvog oca. Ma Roko, ona poruka je bila poslana greškom na njegov broj. Ona je zapravo bila za tebe. Ne. Ma što ne? Prestani s glupostima. Glupostima? I htjela bi da ti povjerujem. Onda mi ti reci kako je sve bilo. U redu. Podsjetit ću te na epizode kojeg se ne želiš sjetiti. Ti si postala ljubavnica mog oca kad je on postao uvaženi zastupnik u Saboru. A kad je bio optužen za korupciju, on je sam svoj novac poslao tebi da ga staviš na sigurno. U međuvremenu si me ti nagovorio da se riješimo majke, pošto je on sve prepisao na nju. I naravno, ako bi došlo do zapljene, sve bih naslijedio i ja. Htjela si sjediti na 2 stolice. Istina je da te ne zanimamo ni ja, ni moj otac. Ti voliš samo novac. I ti bi me za to optužio? Koliki bi ljudi zbog novca krivotvorili papire? Pitam se samo kako sam mogao izdržati sve te godine s tobom. Dobro se pitaš. I ja se to pitam. Izdržati u obitelji kao što je tvoja, nema tog novca koji mi može platiti.
Ti si uništila jednu obitelj. Obitelj? Obitelj? Ma to nije bila obitelj. Ovo tvoje je bila kriminalna organizacija. Gadiš mi se! Rokiću, nemoj tako. Roko. Mama, ja nisam to mislila ozbiljno. Ja sam to rekla, evo, samo da te ne ljutim, da te razljutim i... Gubi se! Pa nemoj tako. Ona poruka je bila greška. Ja sam ih htjela poslati tebi. Ti bi me htjela vidjeti u toj grobnici. Ma što te govoriš? Hajde! Ubi me! Ubi me! Makli ga, ne želim se umreti u ubojstvo! Ne! Donio sam ga namjerno! Danas riješimo sve račune! Pucaj, pošalji me u vječna lovišta! Pa što to govoriš, Roko? Ne. Ne, molim te, no, poruka je bila greška, ja sam se samo htjela ispucati, htjela sam te povrijediti. Onda skončaj! Ne. Izvukla si na svjetlo koliko je beznačajno moje postojanje. Tu, u ovoj grobnici ima mjesta za još jedan lijes. Ma što to pričaš? Ne, tako je rekla grobarica. Tu, u ovoj grobnici ima mjesta za još jedan niži lijes. Ja želim niži lijes. Želim da me smrt gnječi. Ne, molim te. Ja te volim. Ja sam samo poštala na vjeru tvom ocu da misli da ga volim. Samo kako bi spasila tebe i tvoju obitelj. Kako? Kad si rekla da je moja obitelj? Nemoj se uvijek doslovno shvaćati. Bila sam ljuta zbog one tvoje glupe ljubomore. Roko! Prejaka si, Lola. Fantastično. Hajde, odloži ovu smrtnu spravu. Ne, ti je spremi i upotrebi je kad ti kažem. Zašto? Sve u svoje vrijeme, Lolice. Roko, pa tako te volim. Ma dođi ovdje, tako volim. Kako se ti kao neki dječačić sučavaš sa smrću. Ma Roko moj, muškačić moj, dođi. To. Mama! Što si rekao? Oprosti, pobjeglo mi je. Kako da te volim kad mi govoriš mama? Nisam htio. Ajde. Pobjeglo mi. Ne, Roko, čuješ li? Što? Ona je tu, leti nad nama. Tko? Tvoja majka. Zašto, Lola? Kad je sve bila jedna fatalna ljubav. Ona mrzi nas, Roko, ona mrzi mene. Šta se ovdje događa? Lola je imala slom živaca. Sada, kad je sve gotovo. Da, osjeća duh majke. Što to imaš u ruci? Ništa. Kitu cvijeća. Za majku. Da, malu kitu. Dobro da sam se sjetio. Nemate pojma koliko ima formalnosti za pokopati jednog mrtvaca. Oće. Oprosti, sine, ali moram te uvjeriti da birokracija nema milosti ni prema boli. Nego, znaš li da se mobitel upalio tijekom autopsije? Upalio se? Da. Rekao je tako prije grobarica. I nitko mi ništa nije rekao. Ni mi ne znamo puno. I gdje je bio? S pokojnicom, sa mrtvom majkom. Stopljen je s njom, spaljen. Rekli su da je to dio stvari pokojnice. I tebi? Da. Čistili smo ovdje grobnicu i rekla je jedna svjetlost. Kao da je to bila majka. Majka? Ne tako doslovno. Onako kako to inače bude u bajkama. Da, ona sa ružnim krajem. Ne, dosta. Ja ne mogu više. Moji živci su zapetljani. Oni su kao jedna bomba koja će Pa ti, prokleta grobarica s urnom. Smiri se. Donose je. Pusti je! Ona je moja! Ili griješim? Ne. Naravno, nema razloga za uznemiravanje. Roko,
Ja sam samo tvoja. Nisi mi baš uvjerljiv, oče. Sviđa ti se, Lola, priznaj. Ma šta pričaš? Roko, nismo li već sve to riješili? Možda bih trebao znati nešto što ne znam. Ti znaš sve što trebaš znati. A ne podcijenjuj me, Lola. Ma samo te želimo razumjeti, Rokiću moj. Ja vas ništa ne razumijem. Ti nikada ništa ne razumiješ, no sve je jasno. Tatice, tvoj sin misli da ti i ja i ti imamo nešto zajedno. Ma što? Bezobrazno si licemjerna. Nemoj tako, sine. Pa Drolijana uopće nije moj taj. Nisam njegov taj. To je njuz jedan. Maske. Lažne maske. To je ono što nosite. Lažete. A na licima vam se vidi krivica. Daj, pomite kufe. Odluči se već jednom. Ili imamo lažne maske ili lica na kojem se vidi krivica. Pusti ga, tatice. Od kad smo ovdje, on je konfuzan. Vidi se. Samo o smrti priča. Tako izgleda. Molim te, uzmi mobitel i nazovi onu grubaricu. Dobro, evo. Ne, to je moj mobitel. Ma čuti! Dobar dan. Kramp. Đorđe, Kramp! Da, zovem u vezi ove urne. Da, mislim... Mogli biste se malo požuriti jer ovdje su svi ishrvani od boli. Da, hvala. Kramp out. Njegov je. Da, njegov je. Da, uzeo se ga dan prije nego je majka umrla. Pa da, trebao se ići na poslovni put, a moj nešto nije radio kako treba, pa... Da, kao nije radio. Ali majka se ipak pokušala javiti na jedan poziv. Bila je poruka. Točno, poruka. Kako ti to znaš, Lola? Nemoj se praviti glup, oče. Pa kako se ti usuđuješ? Lola, ti nisi pogriješila. Ti si poslala poruku baš mome ocu. Droljo je. Nemoj tako! Dovoljno sam bio gažen u životu. Nisam diplomirao. Majka mi je umrla i sad mi još otac odnosi zaručnicu. Ne, sine, ne! Drolijana mi je bila potrebna. Bila sam ti potrebna! Pa da! Ko je mogao? Ma mogao što? Šta radi sa mojim pištoljem? Nije sad bio trenutak da ga izvučeš. Šuti! Ti impotentni šmrkavče! Mrzim te. I što sad? Šta ćeš sad riješiti? Barbika razmaženo. Da! Bilo mi je potrebna jedna treća stranka poput tebe. Zašto? Nemoj mu reći. Reći ću, nemam što izgubiti. Onda pričaj. Sine, ona je odnijela 2 kofera puna novca na jedan inozemni račun. To sam znao. Zna. Sve je shvatio sam. Bože, koliko boli zbog nekih bijednih novčanica. Kad bi ti samo znao koliko boli mogu zaliječiti te bijedne novčanice. Užas. Mama, to ti je život, sine. Evo, gospođe! Evo, ovdje se kuplja njezin pepeo. A prije nego što je položimo ondje, možda neka lijepa riječ za kraj. Mislim da ti imaš nešto za reći. I ti želiš pretpostavljati. Sakri taj pištolj. Najdraža moja, najljepša buduća svekrvo. Mogli smo imati tako ti... Odlično, gospođice. Bilo je divno. Sad ćemo je položiti. Tu. Ave Maria. A sada, ako ćete pričekati za koji trenutak će doći zidari, zatvoriti raku. Hvala. Kako si divnu sliku izabrao, oče. Znam. Izabrao sam je iz njezinih najboljih vremena. Dok se još smejala.
Momci, ja puštam onaj kaktus ovdje i odlazim. Odlaziš? Zar već? Napuštaš Nećeš nas. počekati niti da je zatvore. Ne, ovo danas mi je bio sve jedan preveliki stres. A osim toga, čeka nas avion. Avion? Za gdje? Nas dvije letimo za tropike. Sad ti je rekao da se Drolijana piše sa i. Gdje si krenuo? Znaš i sam koliko sam odlučna da zadržimo one novčanice. Želiš reći zadržimo? Kakve veze sad ima ovaj grobar? Ma meni više ništa nije jasno. Prepoznajete? To je moja SIM kartica. Hej, jesi li vidio, tatice, kako sam ti bila vrijedna? Ja sam zakuhala stvar, ali zato sam je ja ispravila. To ješ, pitala si ovu budalu. Ja sam psihijatar. Jeste vi psihijatar? Vi ste ja psihopata! To sam se ja dogovorila sa grobaricom, da uzme SIM karticu tijekom autopsije tvoje majke. Ali kako? Morala sam joj obećati polovicu bogatstva. Ona je prevarantica. A, vi ste nam divni primjerak obitelji za psihoanalizu. Oče, znači da je majka mrtva jer je mislila da ti varaš. Ali ti si samo htio broj prokletnog tekućeg računa da bi pobjegao i ostavio nas na prosječku štapu. Ne. Došao bi po vas. Da, skupa s onom drojnicom. Ne brini se, Rokiću. Tvoj tatica bi našao načine kako se riješiti i mene. Oprosti, Lola. Mislim, čeka nas avion, ali ne bi baš voljela da ne vide zidari. Sve si nas prevarila, Lola. Uvijek sam znao da si gnjila. Ma nemoj. A u krevetu sam ti bila friška. U krevetu. Sa ocem i sa sinom. U međuvremenu si gledala kako da se rišiš majka da bi se dočepala dijela bogatstva. Jesi li vidio, Roko? Sada je cijelo to bogatstvo moje. Želiš reći naše? Osim naravno što će uzeti Galić, Plink i tako već pretpostavljam. Okrutna si, Lola. Ne. Ja sam samo realna kramp. Kakve žene znaju biti? Prestanite biti psihijator. Vi ste jedna obična grobarica. Vaša diploma, ako ste je ikad imali, je jedan običan list papira. Ne, Kramp, junior. Vaše riječi me uopće više ne diraju. Od sada ću u džepovima imati samo novčanice. Moj novac u džepu jednog grobara koji je dvospolac. Znam, nije mi baš šik, ali nisam imala drugog izbora. Ne vrijeđe nas, Lola. A sad lijepo stojite tu i čekajte zidare. Zašto mislite da vas nećemo ići prijaviti policiji? Tako je. Ne vjerujem. Ne, moja SIM kartica! Moja SIM kartica! O, Rokiću moj, Rokiću, kakva šteta. Tako nam je moglo biti dobro, imali smo mi sjajnih trenutaka, ali, znaš, vremena tatinih sinova su davno završila. Da, mali Kramp. Znate, treba ubiti oca da se postane jak. Adio. Ćao, Rokiću. Mi idemo na tropike. Volim te, Lola. Nja! Što to radiš, oče? Glumim! Kako misliš glumiš? Ja, sine, jesi balavac. Zar misliš da je tvoj čača od jučer? Dobro, ne baš od jučer, ali... Ja, sine, milioni su na sigurnom. Molim? Rekao, milioni su na sigurnom. Na tvom računu, jer je moj blokiran. Ali kako? Jednostavno, dok smo bili u kapelici, zgrabio sam priliku i zamijenio SIM kartice. Ali ona grobarica... Ne, njih dvije su bile u nekoj šprehi. Grobarica je pričala o nekim nadnaravnim situacijama. Ali čekaj, kako si uspio odraditi transakciju? Jednostavno, rekao sam Drolijani da moramo na zrak. Pošto sam je pod cvijeće, išao do banke, bum, tras, ananas, milioni na sigurnom. Čekat će ih ugodno iznenađenje na Franji Tuđmanu. Znači, milioni su od početka bili na mom računu. Da, sine, jer je moj blokiran. Vidiš, dobro sam to odglumio. Star, nemoćan, a zapravo oštarijak. Ipak sam bio uvaženi zastupnik. Razumijem. Sada, Marko, sine, daj mi ruku da izađem iz ove rupetine.
Moje ime je Roko! Izgleda da treba ubiti oca, da se postane jak.